Svim našim Dubrovčanima, evo nas u Los Angelesu, u Hollywoodu, sredinu Hollywooda, u Renaissance hotelu. Ovaj hotel, odmah smo do Kodak teatra, gdje Oscars budu svake godine i ovo je isti hotel gdje sve te zvijezde prinoću tu noć. Renaissance hotel je kao Excelsior u Dubrovniku i tu smo u toj sredini. S nami imamo poznatu osobu, gospodin gradonačelnik koji pravi turu kroz Ameriku i sad smo vidjeli prezentaciju jednu koja je bila predstavljena agentima i baš je divno bilo, komplet prezentacija, sve stvari koje sam se ja osobno zaljubio u Dubrovnik su bile pokazane ovdje. Gospodine gradonačelnike, kako vam je vrijeme ovdje u Los Angelesu i do sad u Americi prošlo? Pa i mi smo jako zadovoljni. Ovdje je jedna značajna grupa ljudi iz Dubrovnika, ovdje su i gospodin Frano Matušić koji je član Sabora i predsjednik našeg odbora za međunarodnu politiku, Doris Lepeš iz Gradskog vijeća, vidjeli ste naše brojne, ovdje imaju turistički djelatnici, a naši zabavljači, pjevači i klasične glazbe i Klapa Subrenum. Nama je ovo već 4. grad. Znači, prvi grad smo bili u Monterreyu, grad prijatelj, grad od koga možemo puno naučiti. Ono što je i večeras na prezentaciji pokazano, zabava, radimo na jazz festivalu i sa gospodinom Kissingerom i sa Monterey jazz festivalom. Imamo dobra iskustva njihova i sve dobre i loše strane oko golfa, koji razvijaju također oko Kvarija. Posjetili smo našu veliku zajednicu u Watsonvilleu, male Konavle, zapravo velike Konavle. Tek kad odemo na groblje vidimo koliko je naših obitelji došlo ovdje i zasnovalo svoju zajednicu, svoju obitelji. Evo, tu su proveli i danas provode jako puno vremena. Zatim San Francisco i hrvatska zajednica i prezentacija za turističke agente, prepuna dvorana kao večeras, koncerti koji smo imali pred 2 dana za hrvatsku zajednicu i proslavu Svetog Vlaha u Los Angelesu. Sutra nas čeka još i put u Las Vegas, ali ne da bi kockali, nego da bi se susreli sa našim ljudima i napravili sličnu prezentaciju ovoj. Znači, nama pruža veliko zadovoljstvo ljudi koji su na ovim prezentacijama. Ljudi s kojima smo se susretali, gradonačelnikom Monterreya i njegovim timom, sa našim ljudima u Watsonvilleu, sa ljudima na misiji koji smo bili u Los Angelesu i mislim da se ovaj put zbog toga isplatio. Naravno da se nadamo da će i turistički rezultati biti bolji jer Kalifornija je ogromna zemlja, veliko emitivno tržište, puno toga može u budućnosti zajednički razvijati s nama. Očekujemo veći broj ljudi, ne samo koji će dolazi preko cruise industrije, nego jednako tako i posjetitelji u dubrovačkim hotelima i privatnom smještaju. Ja sam čitao prije nego ste vi stigli ovdje, neki u Dubrovniku su se bunili da ima ta ekipa koji će ići u Ameriku. Što bi rekli njima, je li je to isplativo sada kad ste to doživjeli? Pa gledaj, to je projekt koji organizira privatna agencija, koji grad Dubrovnik, turistička zajednica i grada i države podupiru. Evo, vidjeli ste i našega generalnog konzula, gospođu iz turističke zajednice iz New Yorka, svi su prezadovoljni. Znači, rezultati su znatno veći nego što smo ih sami očekivali, emocije koje se javljaju na ovome posjetu od naših ljudi, ali jednako tako i od biznis partnera. Imao sam brojne razgovore sa ljudima iz svijeta filma, iz svijeta glazbe, iz svijeta biznisa, iz svijeta sporta koji žele se povezati i ulagati u Dubrovnik. Naravno, nešto traje od prije, ali početi su i brojni novi razgovori, tako da mi radimo jedan dobar posao. Kritike su uvijek dobro došle i treba pustiti ljudima da kritiziraju. Naše da novcem poreznih obveznika i dobrotom ovih ljudi ovdje koji su došli učinimo najbolje i za Hrvatsku i za Dubrovnik. Još zadnje pitanje, što vam je najljepši doživljaj ovdje u Americi od kad ste ovdje? Što bi preporučili drugim Dubrovčanima da ako stignu u Ameriku da moraju vidjeti? Pa mene najviše impresionirala
proslava Svetog Vlaha ovdje u Los Angelesu, misa, procesija, festanjuli. Održava se to jedno zajedništvo, jedna tradicija već 1040 godina u Dubrovniku, a evo vidimo da naši ljudi to u Los Angelesu ovdje rade. Također jedan prekrasan prijem koji su imali u njihovoj župi, u njihovoj velikoj dvorani sa vrlo uglednim ljudima koji su Hrvati ovdje u Kaliforniji. Evo, ja bih preporučio svim našima da tu dođu. I drugi zanimljiv događaj je bilo posjeta malome mjestu Watsonville gdje su brojni Konavljani, a i ljudi iz drugih dijelova Dubrovnika zasnovali svoje obitelji, bave se poljoprivredom. Jedan tradicionalni kraj, toliko drže do svoje povijesti, do oruđa, alata s kojima su prehranjivali svoje obitelji, da je to bilo impresivno. Super. Hvala vam, meni je puno drago vidjeti vas ovdje na mojoj strani i mislim da ćemo se opet vidjeti u gradu. Ja vas očekujem u Dubrovniku ponovo opet na nekom sportskom aktivnosti koji se do sada radi, opet nešto za humanitarno. Ima još planova. Hvala vam. Hvala.